Vratimo se nazad u sjedalo. Dok ste vi primali svoje diplome, u prvom redu je sjedio još jedan čovjek sa togom, šalom i kapom. Nije dobio ništa. Nije dobio ništa ovaj put. Dobio je prije nekih 10 godina. Na sličnoj ovakvoj proslavi. Njega ćete upoznati, već ste ga upoznali kroz ovaj sustav Entrio preko kojih ste uzimali karte za ovaj današnji događaj. Dakle, osnivač i direktor tvrtke Entrio, Berislav Maršalek. Poštovani dekane, prodekani, profesori, roditelji, prijatelji i najbitnije kolege magistri. Stvarno mi je nevjerojatna čast i odličan osjećaj biti pozvan ovdje da vam se obratim na najboljem fakultetu u Hrvatskoj na koji sam znao da želim ići vjerojatno i prije nego sam znao u koju osnovnu školu ću ići. Moram priznati da se ne smatram dovoljno mudrim, iskusnim ili uspješnim da vam dijelim neke duboke životne mudrosti. Dapače, često se sjećam ponovno kao izgubljeni tineđer koji traži odgovore na egzistencijalna pitanja o životu i svrsi, dok život svakim danom postaje sve kompliciraniji i zahtjevniji pred mojim očima. Ali čujem da i puno stariji ljudi prolaze tu istu fazu. Dapače, te izgubljeni tineđer vjerojatno nikad ne izađe iz nas, niti ćemo ikad imati jasne odgovore na najteža pitanja poput koja je moja svrha i da li se uspješno nosim s ovim kompliciranim životom. Ipak u nekoliko stvari sam, kroz sve što sam do sad prošao, ipak postao siguran i želio bih podijeliti s vama. Prva stvar je upornost. Upornost je najvažnija ljudska osobina, ključna za uspjeh u životu. I to vam garantiram. Kako sam to shvatio? Mama i tata su me naučili da svako otvoreno poglavlje trebam završiti do kraja. Od najmanjih nogu kad sam okružen tisućama legića, satima slagao modele dok ne bi pronašao ili izmislio zamjenu za zadnju kockicu koja mi je falila, nisam odustao. U osnovnoj školi, dok su se svi frendovi družili, igrali cijele dane, ja sam išao u glazbenu školu u kojoj mi se nikako tad nije išlo. Vježbao klavir, učio solfeđo. Odlučio sam da neću odustati, izgurati do kraja. Danas mi je nevjerojatno drago, jer sam proživio niz bendova, upoznao fenomenalne ljude i zavolio glazbu i sviranje, što je utjecalo i na nastanak Entrija i posla kojim se danas bavim. Uponos na matematici 2, kad sam noćima s najboljim frendom derivirao diferencijalne račune, višeg reda jedva prošao na zadnjem roku, iako pol toga nisam kužio, a pol toga ne kužim ni danas. Nisam odustao. Najveća lekcija koliko je upornost bitna je Entrio i 10 godina nevjerojatne vožnje u roller coasteru zvanom poduzetništvo. Poduzetništvo u Hrvatskoj. 2011. na zadnjoj godini FER-a pristupio mi je prijatelj i pitao da li bi se pridružio njemu i njegovom prijatelju u projektu koji planiraju započeti. Sustav ulaznice za događaje koji će transformirati papirnate ulaznice i prebaciti ih u digitalni format na pametne telefone, koji su tad bili tek u počecima. Trebali su CTO-a, programera. Nisu razumeli da sam ja elektrotehničar, čovjek od lemilice. Strujić kojeg najviše zabavljaju cijelonoćni sešeni u labosu za podvodne sustave na FER-u, dok sam s ekipom razvijao elektroniku i upravljanje plovilima i ronilicama u bazenu faksa. Ipak bacio sam se na glavu i u nekoliko mjeseci napravio prototip, a zajedno smo pobjedili na natjecanju u pisanju poslovnih planova i osvojili 200.000 kuna. Luda ideja je postala stvarna i u idućem trenu smo već otvorili firmu i zaposlili prvog programera. Otprilike u isto vrijeme, na samom početku, jedan je kolega izašao iz projekta, a drugi me obavijestio da je prihvatio stipendiju na Cambridgeu i da ide u Englesku. Ostao sam praktički sam, s ogromnom odgovornosti prema investitorima i bez ikakvog znanja o vođenju posla. Nisam odustao, odlučio sam izgurati do kraja. Baciti se u prodaju i management, iako nisam blage veze imao što odgovoriti klijentu na pitanje da li je cijena moje usluge s PDV-om ili bez PDV-a. Rekao sam mu da bira sam. Bilo je to paklenih 2 godine, dok je najveći račun koji smo izdali bilo par 100 kuna. Novci od investicije su strmoglavo nestajali. Morao sam otpustiti 2 kolega, otići iz tadašnjeg ureda, sam u kut 1 sobe u uredu mog tate. Bilo je pitanje dana kad ću bankrotirati, ali nisam odustao, nego sam gurao još jače. I dobio sam veliki projekt, izložbu Picassa, nakon kojeg su stvari krenule u dobrom smjeru. 2020. Entrio zapošljava 7 ljudi. Bilježimo rekordne prihode, u naponu smo snage i dolazi pandemija. Svi eventi, festivali, koncerti, konferencije, pa i vaša promocija se otkazuju. Po svim statistikama nismo imali apsolutno nikakve šanse preživjeti. Ali nisam odustao. Odlučio sam stisnuti još jače, dignuo kredit i iskoristio zatišće da nadogradimo Entrio na novu razinu i pretvorimo ga u zaokruženu platformu za hibridne evente. Kladio sam se u hibridne i virtualne evente koji su eksplodirali za vrijeme pandemije. I bio sam u pravu.
U međuvremenu smo dobili novu investiciju, zaposlili još 8 ljudi, preselili se u veći ured i sad otvaramo nova evropska tržišta. Prodajemo preko 250 tisuća ulaznica za više od 1000 događanja godišnje. Samo zato jer nisam odustao. Jer sam bio uporan, jer sam vjerovao u naš proizvod i odličan tim, čak i kad je bilo najteže. Rješenja ne dolaze odjednom. Ne postoji onaj aha moment. Rješenja dolaze postepeno, putem. Samo moraš biti dovoljno uporan i ne odustati. Poslušaj mišljenje ljudi oko sebe, ali nemoj se voditi njime. Slušaj svoju intuiciju i budi uporan. Druga stvar je strast. Što god radiš u životu, uvijek slijedi svoju strast. Pronađi što te iskreno veseli, što ti popravlja raspoloženje, u čemu si dobar. I slijedi to. Postani najbolji u tome. Moja strast je stvaranje. Stvaranje nečega iz ničega. Proizvoda koji će ljudi koristiti, koji će im olakšati život, koji će mu unaprijediti poslovanje toliko da ga žele platiti. Taj osjećaj stvaranja mi je najveći motivator za nastavak, za guranje još jače. Ta potreba za stvaranje me i dovela do firme od 15 ljudi, firma koja prodaje vlastiti proizvod, koja je najbolja u svojem poslu i koja iz godine u godinu raste i otvara nova tržišta. Nemoj da ti novac bude cilj, ni krajnja destinacija. Tako ti neće doći. To jednostavno tako ne funkcionira. Pronađi svoju strast, postani najbolji u tome, fokusiraj se na kvalitetu, a novac će doći kao posljedica. Uvijek se okružima ljudima koji su bolji, pametniji, uspješniji od tebe. Ako si najpametniji sobi, u krivoj si sobi. Rizik. Društvo nas pogrešno uči da je rizik nešto loše. Nije. Umjereni, proračunati rizik je nužan u životu. Ako želiš uspjeti, moraš izaći iz svoje komfort zone. Napraviti nešto novo. Riskirati neuspjeh. Da nisam riskirao i bio uporan kao mazga, ne bi danas bio s najboljom ženom i najboljom prijateljicom na svijetu. Svojom Sonjom, koja mi je najveća podrška na svakom koraku i s kojom zajedno gradim Entrio. Pronađi osobu s kojom će ti biti lako živjeti, koja će ti biti podrška, s kojom ti dan neće biti ispunjen kompromisima. Kad se prvi put pitaš da li je on ili ona za mene, traži dalje. Nemoj se bojati da ćeš ostati sam, jer nećeš. Ljubav uvijek dođe kad ju ne tražiš. Pristupi predavaču na konferenciji, pošalji mail osnivaču poznate firme, prijavi se na posao koji te zanima, za koji možda nemaš savršene kvalifikacije. Nemoj se bojati neuspjeha ili odbijenice. Velika je šansa da ćeš dobiti upravo ono pošto si krenuo. Henry Ford je rekao, ako misliš da nešto možeš i ako misliš da nešto ne možeš, u pravu si. Ovisi samo o tebi. Izađi iz comfort zone i ponekad riskiraj. Nemoj se bojati faila, jer fail nije sramota. To je neprocjenjivo iskustvo i korak bliže do uspjeha. Jedino čega te treba biti strah je da niti ne pokušaš. Sreća. Mislim da treba i to reći na glas. Za svaki uspjeh u životu potrebno je i dosta sreće. Od sreće da si živ i zdrav, da si imao podršku roditelja, da imaš osiguranu egzistenciju, da si bio u pravo vrijeme na pravom mjestu. Ponekad, iako imaš sve druge pretpostavke za uspjeh, možda nećeš imati sreće i stvar neće upaliti. Ali nemoj da te to obeshrabri, to je normalno. Samo budi uporan i guraj dalje. Nabaci osmijeh. Na poslu, u društvu, osmijeh otvara sva vrata. I zadnje, budi čovjek. Pogotovo u ovim zeznutim vremenima, kad se društvo ekstremno polariziralo, što god misli o maskama, cjepivima, mjerama, pandemiji, politici, ostani čovjek. Nemoj napadati ljude s drugačijim mišljenjem. Nemoj doprinositi podjeli ovog i onako podijeljenog društva. Pandemija će proći, a svi ćemo pamtiti tko je u ovom kaosu ostao čovjek i bio dobar prema drugima, a tko nije. Budi zahvalan svojim roditeljima i čuvaj ih. Ja sam svjestan da većinu toga što sam napravio u životu mogu zahvaliti svojim roditeljima, njihovom odricanju i podršci. Pomogni baki preko ceste, u domi psa. Nikad ne baci smeće na cestu. Čuvaj planetu. Uvijek održi svoju riječ. Prijatelju, partneru, roditeljima, kupcima. Uvijek. I najbitnije od svega, budi uporan. I nikad ne odustaj. Ni vi niste odustali. I zato ste danas ovdje. Budite ponosni što ste dio FER-a i što nosite njegovu diplomu. Čestitam svima i želim vam puno upornosti i sreće u životu, karijeri i ljubavi.